Za poticanje gospodarskog rasta i razvoja izuzetno je bitno da Europska unija, njene institucije, njene politike daju snažnu potporu europskom gospodarstvu. Posebno malim i srednjim poduzećima kojih u Europskoj uniji ima preko 20 milijuna i koji čine okosnicu europskog gospodarstva. U tom pogledu izuzetno je bitno da u globalizaciji i internacionalizaciji međunarodne trgovine Europska unija sklapa trgovinske sporazume sa ključnim partnerima diljem svijeta koji omogućuju kvalitetno plasiranje i proizvoda i izvoza, ali i naših europskih gospodarskih subjekata da kao izvoznici djeluju na tim tržištima. U tom pogledu očekujem veliki napredak tijekom sljedećih 5 godina ovoga mandata Europskog parlamenta, kao i korištenja sredstava koja smo za potporu malim i srednjim poduzećima rezervirali i alocirali u okviru višegodišnjeg financijskog okvira, to jest proračuna Europske unije.